Prije 12 godina Harvard Business Review objavio je ovaj članak pod naslovom "Zašto Kina ne može inovirati", koji je kritizirao kineski ekonomski model i tvrdio da je Kina mjesto gdje se istraživanje i razvoj marljivo provode, ali su proboji rijetki. No premotajmo do 2026. godine i sve što je ovaj članak predvidio pokazalo se potpuno suprotnim. 50% svjetskih istraživača umjetne inteligencije su Kinezi. 70% prošlogodišnjih patenata iz područja umjetne inteligencije objavila je Kina. 9 od 10 najboljih znanstvenih i tehnoloških škola na svijetu sada se nalazi u Kini. Desetljećima su kineske tvrtke bile odbacivane kao proizvođači koji ovise o zapadnim inovacijama. Amerika je dizajnirala proizvode, Kina ih je proizvodila, a zapadne tvrtke su posjedovale tehnologiju. Ali danas, tvrtke poput Huawei-a, Unitree Roboticsa, BYD-a, DJI-a i CATL-a pomažu u razvoju sljedeće generacije tehnologija o kojima svijet ovisi. I možda je najveća promjena to što se zemlje i tvrtke diljem svijeta sve više okreću Kini zbog inovacija koje stoje iza tih tehnologija. Čak i neke od najprepoznatljivijih američkih tehnoloških tvrtki to primjećuju. HP je nedavno potpisao višegodišnji ugovor o međusobnom licenciranju patenata s Huawei koji uključuje pristup određenim Huawei-evim Wi-Fi patentima, a HP plaća za korištenje Huawei-eve Wi-Fi tehnologije. Razmislite o tome na trenutak. Godinama su nam govorili da kineske tvrtke mogu samo kopirati zapadnu tehnologiju. Sada velika američka tvrtka kupuje Huawei-eve patente i koristi ih u svojim proizvodima. I ovo nije izoliran slučaj. Od bežičnih mreža i potrošačke elektronike do električnih vozila, naprednih baterija i dronova, kineske tvrtke sve više oblikuju tehnologije koje se koriste diljem svijeta. Dakle, pitanje na koje danas trebamo odgovoriti je jednostavno. Kako je Kina od zemlje poznate kao svjetska tvornica postala jedan od najvažnijih izvora tehnoloških inovacija na svijetu? Da bismo odgovorili na ovo pitanje, moramo se vratiti u prošlost i razumjeti kako je Kina postala proizvodni centar svijeta. Nakon što je Deng Xiaoping počeo otvarati kinesko gospodarstvo, američke i europske tvrtke sve su više prebacivale proizvodnju u Kinu. Kina je osigurala tvornice, radnike i golem industrijski kapacitet potrebnu za proizvodnju tih proizvoda u razmjerima koje nitko drugi nije mogao dostići. Ali evo što velik dio zapada nije uspio shvatiti. Kina nikada nije namjeravala zauvijek ostati na dnu lanca vrijednosti. Kao netko tko je živio u Kini više od 10 godina, osobno sam svjedočio toj transformaciji. Kina je iskoristila bogatstvo, znanje, infrastrukturu i industrijsko iskustvo stečeno proizvodnjom kako bi izgradila nešto mnogo veće. Kina je mnogo ulaganja usmjerila u sveučilišta, istraživačke laboratorije, inženjerske talente, naprednu infrastrukturu i domaće tehnološke tvrtke. Kineske tvornice nisu samo proizvodile više proizvoda. Kineski inženjeri su naučili kako ti proizvodi funkcioniraju, unaprijedili su proizvodni proces i na kraju počeli razvijati vlastite tehnologije. I tako je Huawei iz male tvrtke za telekomunikacijsku opremu osnovane u Shenzhenu izrastao u jednog od najvećih nositelja tehnoloških patenata na svijetu. Kineske tvrtke više se ne natječu samo u tome tko može proizvesti proizvod po najnižoj cijeni. Natječu se u tome tko razvija bateriju unutar električnog vozila, komunikacijski sustav unutar drona i bežičnu tehnologiju koja povezuje milijarde uređaja. I to pomaže objasniti zašto američke tvrtke poput HP-a sada surađuju još bliže s velikim kineskim tehnološkim tvrtkama poput Huawei-a. Prije 3 godine, Australski institut za stratešku politiku objavio je svoj pregled ključnih tehnologija i došao do značajnog otkrića o budućnosti. Naše istraživanje otkriva da je Kina izgradila temelje kako bi se pozicionirala kao vodeća svjetska znanstvena i tehnološka supersila, uspostavljajući ponekad zapanjujuću prednost u istraživanjima s velikim utjecajem u većini ključnih i novih tehnoloških područja. Studija je ispitala 44 ključne tehnologije u raznim industrijama, uključujući obranu, svemir, robotiku, energetiku, biotehnologiju i umjetnu inteligenciju. I nevjerojatno, Kina je zauzela prvo mjesto u 37 od njih. No objavljivanje znanstvenih radova samo je jedan dio postajanja globalnim tehnološkim liderom. Sljedeći korak je pretvaranje tog istraživanja u izume. Pretvaranje tih izuma u proizvode, a zatim zaštita tih izuma kako bi se mogli koristiti u globalnom gospodarstvu. I tu patenti postaju izuzetno važni. Prema Svjetskoj organizaciji za intelektualno vlasništvo, inovatori iz Kine podnijeli su otprilike 1,8 milijuna patentnih prijava širom svijeta u 2024. godini. Više od 3 puta više nego što su podnijeli inovatori iz Sjedinjenih Američkih Država. Sada, sam broj patenata ne dokazuje automatski da je svako izum revolucionaran. Kvaliteta je važna. Komercijalna primjena je važna i važno je hoće li ti patenti postati dio proizvoda koji se koriste diljem svijeta. Ali kada neka zemlja prednjači u znanstvenim istraživanjima, podnosi više patenata nego bilo koja druga zemlja i zatim vidi kako njezine tehnologije licenciraju velike međunarodne kompanije, više ne govorimo o potencijalnoj inovaciji. Govorimo o inovaciji koja ima stvarnu komercijalnu vrijednost. A da bismo razumjeli zašto bi američka tvrtka poput HP-a potpisala patentni ugovor s Huawei-em, prvo moramo razumjeti što je zapravo patent. Patent je u suštini zakonsko pravo koje se dodjeljuje osobi ili tvrtki koja razvije novi izum.
U zamjenu za javno objašnjenje kako taj izum funkcionira, izumitelj dobiva pravo kontrolirati kako se on koristi tijekom ograničenog vremenskog razdoblja. I suprotno onome što mnogi ljudi vjeruju, patenti nisu nužno osmišljeni kako bi spriječili druge tvrtke u inoviranju. Cijela ideja patentnog sustava je nagraditi tvrtke za razvoj novih tehnologija, a istovremeno učiniti to znanje dostupnim javnosti. Druge tvrtke mogu proučavati izum, učiti iz njega i razvijati vlastite nove ideje. A ako žele koristiti tu specifičnu, patentiranu tehnologiju, mogu pregovarati o licenci i nadoknaditi tvrtki koja ju je stvorila. Nigdje ovo nije važnije nego u globalnim tehnološkim standardima. Zamislite to kao nešto jednostavno poput povezivanja vašeg prijenosnog računala na Wi-Fi. Vaše prijenosno računalo možda je proizveo HP, a vaš router možda je proizvela neka druga tvrtka. Čipovi unutar tih uređaja možda dolaze iz potpuno drugih izvora, ali svi oni i dalje moraju međusobno komunicirati. To je moguće samo zato što tvrtke iz cijelog svijeta surađuju kako bi stvorile zajednički tehnološki jezik. Američke, europske, japanske, južnokorejske i kineske tvrtke sve u standarde poput Wi-Fi-a i 5G-a unose različite izume. Neki od tih izuma postaju takozvani patenti bitni za standard. To jednostavno znači da je patentirana tehnologija nužna kako bi proizvod bio u skladu s određenim industrijskim standardom. Da budemo jasni, Huawei nije izumio Wi-Fi i Huawei ne posjeduje 5G. Nijedna pojedinačna tvrtka to ne čini. Ali inženjeri Huawei-a razvili su tehnologije koje su postale dio tih globalnih sustava. Dakle, 5G tehnologija nije u vlasništvu samo jedne tvrtke, nije u vlasništvu Amerikanaca, nije samo u vlasništvu Kineza. Dakle, znate, svi posjeduju dio toga. Kada druga tvrtka koristi te tehnologije u svojim proizvodima, možda će morati dobiti licencu od Huawei-a, baš kao što Huawei plaća drugim tvrtkama za korištenje njihovih patentiranih tehnologija. Ako želite koristiti tehnologiju Huawei-a, postoje dvije opcije. Vjerojatno možete jednostavno zatražiti licencu od Huawei-a. I vrlo često mnogi naši patenti su otvoreni za licenciranje. Tada ćete licencu vjerojatno moći dobiti po vrlo razumnoj cijeni. Zapravo, Huawei kaže da je tijekom godina platio otprilike 3 puta više tantijema za patente nego što je primio. I to je ono što čini globalnu tehnološku industriju tako međusobno povezanu. Na proizvodu izvana može pisati proizvedeno u Kini, proizvedeno u Americi ili proizvedeno u Vijetnamu. Ali tehnologija unutar tog proizvoda može uključivati inovacije koje su razvile deseci tvrtki iz nekoliko različitih zemalja. I kad to shvatite, rastući utjecaj Huawei-a postaje puno lakše uočiti. Jer čak i ako nikada niste kupili Huawei telefon, vrlo je vjerojatno da ste već koristili Huawei tehnologiju. Prema najnovijem izvješću Huawei-a, do kraja 2025. više od 3,2 milijarde 5G uređaja koristilo je Huawei patentirane mobilne tehnologije. Više od 1,6 milijardi potrošačkih elektroničkih uređaja, ne računajući mobilne telefone, koristilo je Huawei patentirane Wi-Fi tehnologije. I više od 4,1 milijarde multimedijskih uređaja, ne računajući mobilne telefone, koristilo je Huawei patentirane tehnologije video kodeka. Sada, da budemo jasni, ne možemo jednostavno zbrojiti te brojeve, jer mnogi uređaji mogu koristiti više od jedne Huawei tehnologije, ali razmjer je i dalje izvanredan. Svaki put kada spojite prijenosno računalo na Wi-Fi, obavite telefonski poziv, gledate video visoke rezolucije putem streaminga ili koristite povezani terminal za plaćanje, oslanjate se na složenu mrežu tehnologija koje su razvile tvrtke iz cijelog svijeta. A Huawei je postao jedan od glavnih sudionika tog sustava. Uzmimo kao primjer streaming videa. Kada gledate video zapis online, što upravo sada doslovno radite na YouTube-u, ta ogromna videodatoteka mora biti komprimirana kako bi mogla učinkovito putovati internetom i zatim biti dekodirana na vašem uređaju. Huawei je godinama sudjelovao u razvoju tehnologija video kodeka koje taj proces čine bržim i učinkovitijim. Isto načelo vrijedi i za Wi-Fi. Inženjeri Huawei-a doprinijeli su razvoju patentiranih tehnologija koje pomažu uređajima da se brže povežu, podrže više korisnika, smanje smetnje i troše manje energije. A te tehnologije nisu ograničene samo na proizvode Huawei-a. Huawei je potpisao ugovore o licenciranju patenata s velikim tehnološkim kompanijama, uključujući Amazon, Ericsson, Nokia i Samsung, zajedno s tvrtkama diljem Sjedinjenih Američkih Država, Europa, Japan, Južna Koreja i naravno Kina. Ove tvrtke možda žestoko konkuriraju na tržištu, ali također ovise o izumima jedni drugih. Amazon može licencirati Huawei-u tehnologiju. Huawei može licencirati tehnologiju drugih globalnih kompanija i svi oni mogu svojim inovacijama pridonijeti istim međunarodnim standardima. Dakle, kada pogledate logo na vanjskoj strani svog prenosnog računala, pametnog telefona, televizora ili rutera, vidite samo kompaniju koja vam je prodala konačni proizvod. Ono što ne vidite su stotine ili potencijalno tisuće patentiranih tehnologija koje zajedno rade unutar njega. HP i Huawei su nedavno najavili višegodišnji globalni sporazum o međusobnom licenciranju patenata koji pokriva određene tehnologije,
uključujući Huaweiove Wi-Fi patente za HP računala i periferne uređaje. Jednostavno rečeno, obje su se tvrtke dogovorile međusobno omogućiti pristup određenim dijelovima svojih portfelja patenata. Ovi sporazumi omogućuju globalnim tehnološkim tvrtkama da nadograđuju izume jedni drugih, dok istovremeno štite i ostvaruju vrijednost iz vlastitih istraživanja. Ali razmislite, što ovaj sporazum zapravo predstavlja? Desetljećima je prevladavalo mišljenje da kineske tvrtke trebaju pristup američkoj tehnologiji kako bi bile konkurentne. No sada je istina potpuno suprotna. Jedna od najprepoznatljivijih američkih tehnoloških tvrtki potpisuje sporazum koji joj omogućuje pristup patentiranim Wi-Fi tehnologijama koje je razvila Huawei. Tvrtke ulaze u patentne sporazume zato što ta tehnologija ima stvarnu komercijalnu vrijednost. Njihovi inženjeri i pravni timovi proučavaju patente, pregovaraju o uvjetima i utvrđuju jesu li te tehnologije relevantne za proizvode koje žele izraditi. U ovom slučaju, sporazum se temelji na postojećem odnosu između dviju tvrtki. HP je već imao pristup određenim Huawei Wi-Fi 6 patentima putem većeg patentnog fonda. Novi sporazum o međusobnom licenciranju proširuje tu suradnju i daje HP-u pristup dodatnim Huawei Wi-Fi tehnologijama obuhvaćenim sporazumom. A vremenski okvir je važan jer je Huawei postao jedan od najznačajnijih sudionika u razvoju sljedeće generacije Wi-Fi povezivosti. Huawei je razvio ključne tehnologije ugrađene u Wi-Fi 7, najnoviju generaciju standarda za bežični internet. Wi-Fi 7 je dizajniran za pružanje većih brzina, niže latencije, pouzdanijih veza i boljih performansi kada je mnogo uređaja povezano na istu mrežu. Ta poboljšanja postajaće sve važnija kako domovi, uredi, tvornice, vozila i javna infrastruktura budu ovisili o sve većem broju povezanih uređaja. Huawei kaže da je godinama pomagao u razvoju ključnih elemenata Wi-Fi 7 i sada posjeduje jedan od vodećih svjetskih portfelja standardno esencijalnih patenata za standard Wi-Fi 7. HP plaća za korištenje Huaweiove Wi-Fi tehnologije, što je jasan znak da Huaweijevi izumi imaju stvarnu komercijalnu vrijednost. Kineske tvrtke pomažu u stvaranju standarda, izuma i intelektualnog vlasništva, koje tvrtkama diljem svijeta treba za izradu vlastitih proizvoda. A Huawei je samo jedan primjer ove transformacije. Na primjer, pogledajmo kineskog proizvođača dronova DJI i kako je promijenio cijelu industriju. Prije 20 godina za naprednu zračnu fotografiju bio je potreban helikopter, profesionalna ekipa s kamerama i ogroman budžet. Danas filmaš, poljoprivrednik, geodet, vatrogasac ili građevinska tvrtka mogu lansirati mali dron i snimiti stabilne, visokodefinicijske snimke u samo nekoliko minuta. DJI je pomogao da ta transformacija postane moguća. Tvrtka nije postala globalni lider samo zato što je proizvodila dronove po nižoj cijeni. Kombinirala je sustave za upravljanje letom, stabilizaciju kamere, detekciju prepreka, bežični prijenos videa, baterije i softver u proizvode koji su bili jednostavni za korištenje običnim ljudima i tvrtkama. Gotovo četvrtina od 14.000 zaposlenika DJI-a radi na razvoju proizvoda, a njihovi proizvodi se sada prodaju u više od 100 zemalja. DJI nije kineska tvrtka koja samo proizvodi dronove. DJI pomaže definirati i usmjeravati budućnost potpuno nove globalne industrije. A tu je i CATL. CATL je postao najveći svjetski proizvođač baterija za električna vozila, ali njegov utjecaj seže daleko izvan broja proizvedenih baterija. Tvrtka razvija kemiju baterija, sustave za punjenje, proizvodne procese i ono što naziva tehnologijom Cell to Pack, koja integrira baterijske ćelije izravno u baterijski paket. Uklanjanjem nepotrebnih komponenti, ova tehnologija može učinkovitije koristiti prostor i poboljšati ukupne performanse baterijskog sustava električnog vozila. I baš kao i Huawei, CATL sada dijeli neke od tih tehnologija s tvrtkama izvan kontinentalne Kine. CATL je potpisao ugovor o licenciranju tehnologije s južnokorejskim Hyundai Mobisom, koji pokriva CATL-ovu tehnologiju Cell to Pack. Također je razvio model licenciranja, tantijema i usluga koji omogućuje međunarodnim proizvođačima automobila da koriste CATL-ovu tehnologiju dok proizvode baterije na svojim lokalnim tržištima. Razmislite koliko dramatično ovo preokreće stari odnos. Desetljećima su zapadne i druge napredne industrijske tvrtke donosile svoju tehnologiju u Kinu kako bi imale pristup kineskoj proizvodnji. Sada kineske tvrtke razvijaju tehnologije koje međunarodne tvrtke žele licencirati i koristiti za proizvodnju u vlastitim zemljama. Bilo da govorimo o dronovima na nebu, baterijama unutar električnih vozila ili bežičnoj tehnologiji koja povezuje vaše prijenosno računalo s internetom, pojavljuje se isti obrazac. Kineske tvrtke više se ne natječu samo za veći udio u globalnoj proizvodnji. Oni pomažu oblikovati tehnologiju koja stoji iza konačnog proizvoda. I ništa od ovoga nije se dogodilo slučajno. To je rezultat desetljeća ulaganja u inženjere, istraživanja, sveučilišta, laboratorije i intelektualno vlasništvo. Transformacija Huawei-a pokazuje nam točno koliko je ulaganja bilo potrebno da bi ova promjena bila moguća. Samo u 2025. godini Huawei je uložio 3 milijarde juana u istraživanje i razvoj, što je otprilike jednako postotku njegovih godišnjih prihoda.
a to ulaganje rezultiralo je jednom od najvećih portfelja patenata na svijetu. Do kraja 2025. godine Huawei je imao više od 1000 aktivnih odobrenih patenata širom svijeta, uključujući više od 30.000 odobrenih patenata u Sjedinjenim državama i više od 20.000 u Europi. Huawei je također 9 uzastopnih godina bio najveći svjetski podnositelj međunarodnih prijava patenata prema ugovoru o suradnji na području patenata. Ovi brojevi su važni jer pokazuju da intelektualno vlasništvo Huawei-a nije ograničeno samo na patente prijavljene ili priznate unutar Kine. Huawei-eve izume su pregledale patentna tijela diljem svijeta i licencirale ih velike međunarodne kompanije. Huawei također pomaže u razvoju globalnih tehnoloških standarda koji omogućuju da proizvodi iz različitih zemalja i kompanija rade zajedno. Godine 2025. Huawei je podnio više od 7000 tehničkih doprinosa međunarodnim organizacijama za standarde u području povezivanja, medija, računalstva i potrošačkih uređaja. I to nas vraća na početak. Desetljećima se činilo da je globalna tehnološka priča relativno jednostavna. Zapadne tvrtke su osmišljavale proizvode, Kina ih je proizvodila, a najvrijednije intelektualno vlasništvo ostajalo je na zapadu. Ali ta priča više ne odražava stvarnost. Danas sve više kineskih tvrtki poput Huawei-a ne proizvodi samo tehnologiju koju je netko drugi osmislio. Oni ulažu milijarde dolara u istraživanje, razvijaju vlastite izume, doprinose globalnim standardima i licenciraju tehnologiju tvrtkama diljem svijeta. Sporazum između Huawei-a i HP-a jedan je primjer ove mnogo veće promjene. To ne znači da Kina sada sve izumljuje ili da su Sjedinjene države i Europa prestale s inovacijama. Moderna tehnologija je daleko više međusobno povezana od toga. Ali to dokazuje da je stara ideja o Kini, kao ništa više od svjetske tvornice, potpuno zastarjela. Prije 12 godina Harvard Business Review pitao je zašto Kina ne može inovirati. Ali 2026. to više nije pravo pitanje. Sada je pitanje, je li ostatak svijeta spreman za eru u kojoj Kina postaje jedna od zemalja koje pomažu voditi globalne inovacije. Nadam se da ste svi uživali u ovom detaljnom pregledu kineskih inovacija i kako izgleda budućnost našeg svijeta. Moja strast je pričati kinesku priču svijetu, jer već više od 20 godina putujem u ovu zemlju i poslujem u Kini. Ali sada je vrijeme da mi kažete što mislite o današnjem videu. Ostavite mi komentar o tome što mislite o kineskim inovacijama i zahvaljujem vam svima na vašoj stalnoj podršci. Veselim se što ćemo se uskoro ponovno vidjeti u našem sljedećem videu.